Ναι μαζί με, ναι μαζί με. Βίσμα ο Φράντσουσκο, yeah. Knockout Festival, yeah. Vive la France. Vive la France. Trebion, Trebion, France. Franzo, Franzo, Knockout Snow Festival, Orsie, Francusca. Bili smo na snijegu, sreli smo i Francuza dva. O, odlično je ovdje u Orsijevu. Nema Francuza. Da. Ajde kraju dana, da uljepša veče, ona kad se ju stavlja, pa na činke peče, imo, Francuskoj nisam vidio Francuze. Kako se na Francusku kaže? Gdje su Francuzi? Vratite se s kući svojoj. Došli su Hrvati. Nema Francuza. Francuzi, vratite se kući svojoj. Zovu vas Hrvati. Dođite kući. Vratite se Francuzi svojoj kući. Francuzi su ti oni francuski ključi. Vratite se kući. Vratite se kući. Francuski ključi. Vratite se kući. Francuski ključi. Vratite se kući. Francuski. Da, dobro. Gdje god dođemo, ja kažem riječke, a svi kažu... Više! Može mi. Ja kažem riječke, a svi kažu... Više! Pa evo, strašno, hvala. Riječke! Sad će i album izaći nam, da, Kurcem do vjere. Odličan album, naravno koji svi naši albumi. I super, što drugo reći, ne? Još neki ovaj... su išli Kurcem do vjere, nekim križem do vjere. Vidjeli smo gore na jednoj planini ima jedan križ. To je sigurno Kerum došao staviti u Francusku križ. A neki su ušli, nosili križ i, ovaj, i išli Kurcem do vjere. Da, i francuski ključ. Ok, hvala. Samo jedno. Samo jedno.